Ljudi moji, evo ga, networking je završen, barem za vas koji ste tu u publici, ovi gori mi se još motaju oko šanka. E, nadam se da ste dovoljno koncentrirani i spremni za našeg idućeg predavača. Naš idući predavač zove se Tony Boban. Ja sam morao googla da vidim ko je Tony Boban, da ga dobro najavim i googlam Tony Boban, nagrađivani šef, osvajač Bisera Mora, čovjek koji je radio u korto Alteze u sve one menije divne, krasne. Ali taj Toni Boban nije večeras ovdje već jedan drugi Toni Boban koji se bavi e, ovako zanimljivim kreativnim stvarima, interijerom, arhitekturom i sličnim e, projektima. I danas će nam pričati o umjetnoj inteligenciji u kreativnoj industriji. E, Toni Boban inače vlasnik firme Boban plus partneri. Ne znam gdje su mu partnerice u toj firmi, ali eto valjda, gay friendly firma. To je sasvim ok. <laughs> Bolje da su geji nego da su Srbi, ne daj Bože. Neće u Bubana, ne boj se. Ali dobro, di će Srbi u arhitekturi kad su oni išta gradili. Oni su više za neke druge stvari. Uh, ali dobro, sve okej, okay, dobro. Živi ste mi, samo sam ja provjeriti nemamo ništa protiv srba dobro došla je njihova industrija ode i projekti i ideje toni boban ima višegodišnje iskustvo ne samo u arhitekturi i dizajnu nego i u it sektoru dakle što se može umjetna inteligencija napraviti za kreativnu industriju on će nam ispričati večeras molim vas da pozdravite velikog, velikog govornika tonija bobana ogromnim aplauzom Svima hvala Škiljo na slikovitom uvodu. Ajmo reći da je bio ok. Nije, prihvatit ćemo ga. A, večerašnja tema će biti dosta zanimljiva. Pričat ću o nečem što je dosta pametnije od svih nas, a to je umjetna inteligencija, odnosno njena primjena u kreativnoj industriji. A, Uh, možda se sjećate ovoga ovo je jedan projekt koji smo razvili prije nešto malo više od godinu dana za split Tech City, tako takozvani kozit uh, vizija na uh, kozjaku jel nekakve utopije koja gleda na split i kao nekakav poklon za večerašnji događaj smo napravili još nekoliko projekata koje bi vam prezentirao ono brzinski a, tu je vizija Zagore za 50-60 godina. Tu je ovaj most koji spaja Kaštela i Split, koji se najavljuje, ali vjerojatno će treba 100 godina da se realizira, pa smo otišli ovako u daleku, daleki futurizam što se tiče dizajna. Tu je i Marijan 2 i Marijan povezani sa turbomostovima, koji će se nastaviti s ovog mosta. A tu je i Splitska luka, u nekoj dalekoj budućnosti, ako kolmago i Rand brodovi budu išli na plazma pogon i turizam se nastavi u ovom smjeru kojem ide. Razlika između ovih vizija i Kozita je u tome što je Kozit bio proizvod našeg ureda, gdje smo u prosjeku dvoje kolega radili na tome ajmo reći dva dana. A svaki od ovih projekata, odnosno vizija, za razvoj je trebao otprilike dvije minute. E, znači, ovo su proizvodi koji su nekih 1440 puta efikasniji. I kolega koji mi je pomogao u ovome je bila umjetna inteligencija. E, nalazimo se u jednom zanimljivom, zanimljivom dijelu povijesti u kojem će se neke stvari mijenjati. E, naviknuti smo na, na nešto što je ovako, uzimamo zdrav za gotovo, ali, ali jedna određena revolucija se trenutno događa. Doslovno se događa ovih dana, ovih par mjeseci. Neki ste svjesni toga, a većina vjerojatno niste, ali umjetna inteligencija dolazi na naša vrat. E, naznaka. Ja kao arhitekt e, imao sam iskustva i na svoje oči vidjeti nekakve sustave koji se razvijaju u našoj struci. E, neki naši strani partneri recimo razvijaju svoje interne sustave koji mogu projektirati cijele blokove zgrada, zgrade sa tisućama stambenih jedinica ili poslovnih jedinica i ti sustavi znaju isproducirati u par minuta, par sati, par dana, nešto što bi trebalo arhitektonskom timu godinu dana, ali i također mogli ste biti svjedoci sustava koji su javni i koji mogu napraviti razno razne kalkulacije o nekom produktivnom dijelu projekata ili produktivnom dijelu posla i nekoj automatizaciji posla koji nije kreativan. Međutim, ovo predavanje nije o tome. Ovo predavanje večeras će biti o samoj kreativnosti i kako su sustavi umjetne inteligencije zapravo došli do kreativnog stvaranja. I prilagođeno će biti zapravo o široj publici kasnije ću vam objasniti zašto. 2018. nam je dala neku naznaku tog. Kristis je prodao prvu svoju veliku aukciju umjetno stvorene slike. Ovo je, ajmo reći, prva značajna slika stvorena u potpunosti s umjetnom inteligencijom, prodana za 400 i nešto tisuća dolara. I u principu njeni kreatori, kreatori zapravo kreatora slike, odnosno kreatori te umjetne inteligencije, su htjeli dokazati da umjetna inteligencija ima mogućnost kreativnog stvaranja, neproduktivnog. Zapravo smo svi očekivali da će oni napast ovaj jedan automatizirani dio posla, funkcionalnost, repetitivnost, da ćemo, ja, da ćemo mi raditi koncept projekta i nekakav autocomplete će taj projekt dovršiti. Međutim, istina je malo drukčija zadnjih dva, tri mjeseca jer su na tržište nastupili servisi koji vama svima omogućuju da budete umjetnici. Ovo je nova vijest, recimo, od prije koji tjedan na nekom tamo izboru za najbolje umjetnine u Colorado State Fairu je u kategoriji digitalne umjetnosti izabrana umjetnina koja je napravljena u potpunosti umjetnom inteligencijom. Međutim, njen stvaratelj je to naznačio u svome radu, ali pola žirija nije to uopće shvatilo. Svejedno je nagradilo rad na kraju su shvatili da jednostavno kriterijima toga natječaja taj rad odgovara i, i nisu požalili odluku znači to je izazvalo u principu dosta dosta nekakve diskusije u svijetu u umjetničkom svijetu i kao jedan primjer toga je ovaj je, je primjer te umjetne kreativnosti znači to je pojam koji još ne poznajete ali koji postaje vrlo bitan a to je da umjetna inteligencija ima kreativnost, odnosno možemo je nazvati umjetna kreativnost. Uh, Trenutno nam postoje servisi koji su otvoreni za bilo kog. Uh, najpoznatiji su mi Journey, Dali, Stable Diffusion. U utrci su još i Apple i Google, ali malo kaskaju za njima. Odnosno imaju neke svoje variacije na temu. Mogu se svi međusobno koristiti, pa koristiti svi kao alati koji vam mogu dovesti rezultat, grafički rezultat bez korištenja Photoshopa, bez korištenja dizajna crtanja rukom i uglavnom se radi o tekstu image generaciji slike gdje jedna jednostavna rečenica generira umjetninu zapanjujući rezultat toga znači primjerice ja osobno to koristim već neko kratko, ne, vam reći kratko vrijeme i fasciniran sam mogućnostima toga i sad evo recimo grad je raspisao natječaj za istočnu obalu, arhitektonsko-urbanistički evo mi u uredu gledamo hoćemo li to raditi, nećemo raditi, puno je tu posla, nemamo vremena, a volili bi. I evo čisto izvica ja stavim to u ovaj servis. U daliju možete čak ne ići tekst to image već ubaciti sliku i onda na toj slici izbrišete jedan dio i ubacite nekakvu recepturu, public green space, contemporary architecture photography, odradite temu, odradite stil i rezultat je ovaj slika koja je u potpunosti svjesna svoga konteksta. Da li primjerice jako dobro razumije i 3D prostor, makar iz 2D slike. I ti neki rezultati su zapanjujući. Sve ove slike, znači onih prvih 4-5 projekata i ova slika su direktni rezultat toga. Znači nema postprodukcije. Nakon svaku ovu sliku treba vam možda minuta da promozgate minute da se generira i to je to ko će biti lud sad trošiti još pola sata na Photoshop, jel? Ili nešto. Radi se o vrlo ranoj verziji servisa i u principu možemo samo očekivati velike napretke narednih par mjeseci i da ne kažem par godina, to će biti čudo. Evo, za primjer sam ubacio i žnjan, isto sam izbrisao ovaj plato i ubacio ovu recepturu public lean sprays, bla, bla, bla. I ovaj, po daliju ja nema, nikakve šanse, jednostavno šta god da napravimo, bit će ono, u no, najboljem slučaju neki ono, albanski prostor, ali to je to. Uglavnom, sve više izrazito kontekstualan. No, on, no, ovaj, on izlači iz okoline, iako vi stavite recepturu, on izlači iz okoline. Ali pogledajte primjerice kako izlači te, te oblike, prometnice, ništa od mu ja nisam rekao da napravi, to je sve odrađeno u par varijacija i čak dobijete četiri varijante u jednoj minuti, ne jedno. Neki dan sjedim s jednim poznanikom koji proizvodi ovaj, pivo i kaže stavi moju bocu piva da leti u svemiru, napiši to u Mid Journey. I, ovaj, nekad vam rezultat ne dođe točno ono što želite. Jel? On je bila boca piva koja leti u svemiru nego u svemiru pivi. I sad tvrtka recimo koja ima Dali ima i tekst generator gdje možete navesti par pojmova i da napravi neku krilaticu za neki proizvod. I vi imate praktički branding odrađen u pet minuta. Sad nemam taj primjer tu, ali stvarno nam je izbacio i tekst, ono, moto, sve riješeno u pet minuta. Pogledajte nivo detalja koji vam nudi Mid Journey, ja? to je nekakvih tisuću 600 puta 1600 slika, dovoljno da isprintate na zid i ne sramite se. A, tu još postoji stable diffusion, on osim samog tekstu, tu imidž generacije, ima mogućnost da ubaci tu neku sliku i da neku veću vrijednost bez onog brisanja. I u principu, evo, ovdje je neko o skicu ručno, ručno rađenu i stable diffusion je napravio ovo. U principu, <laughs> sad vam je recimo dosta popularno da ekipa u paintu crta gluposti, i ubaci recepturu i iz painta dobije fotorealistični prikaz za Darija Sad je ovo hit, jel? Ali sad sve ovo izgledaju kao nekakvi vicevi, jel? Međutim, ovo su ozbiljni alati, ovo su ozbiljni alati koji se mogu primijeniti u bilo kojoj industriji vezano za, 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 za nekakav vizualni aspekt. Uh, Što bi vam želio pokazati? Primjerice, ovo je iz našeg arhitektonskog svijeta jedan od najpoznatijih arhitektonskih ureda. za Hadid Arhitekt su prije par mjeseci napravili takozvani Liberland, to je nekakav njihov metavers i čak jedan od njihovih glavnih arhitekata, direktora, nasljednika firme stoji iza ovoga dizajna. Kaže, evo, mi smo napravili metavers, on je pun slobode, korisnici jedva čekaju ući u njega, to ovako izgleda, jel? Vjerojatno su iza ovoga, iza ovoga je dosta rada, ne vjerujem da bi jedan tako ozbiljan ured dva dana posla odradio pa opustio u, u, javnost. I ja malo evo, čačkajući po Mid Journey u koji ono doslovno u tekstu to image servis, najlazim na ovakve slike. Jel? I čak i generiram neke. I ovo je Mid Journey recimo generiran neka varijanta metaversa ili nekog svijeta. Prikazujem ovu kontekstu kao world building usporedite ga sa onim što su radili ajmo reći najbolji arhitekti na svijetu i ako usporedite ovo i ono jednostavno vas pitao gdje biste radije živjeli ako želite živjeti u metaversu ja bi radije živio u ovome što su ga mašine napravili. jednostavno ljudi nemaju šanse u, u toliko kompleksnim zadacima jer, ovaj, jer ono šta mašina sanja jednostavno vrlo Kompleksan zadatak koji rješava i daje kompleksno rješenje. Daje rješenje za koje bi možda cijele civilizacije, ljudi, trebale vrijeme koliko civilizacija treba u 60 sekund. Ovo su sve slike generirane u manje od minute. Znači lijevo su najbolji arhitekti na svijetu, desno je neki random imidž koji je neki tip generirao u MeJourney-u. rečenicu. A to nas dovodi do pitanja uh, u principu pozicije umjetnika ili pozicije kreatora u novom svijetu. Uh, vi danas možete naići na, znači, svi ovi servisi su jako puno napredovali u zadnja dva, tri mjeseca tek. Znači, ovo je friško. Uh, ovo je povijesno gledano u razini sa izumom fotografije. E, zamislite se samo da ste neki umjetnik prije izuma fotografije. To je kao i recimo prije industrijske revolucije kad su postojale stranke i pokreti ljudi da razbijaju strojeve. E, tako je u procesu izuma fotografije postojao otpor prema fotografiji, da je to nešto što uzima dušu, da je to nešto šta ne može nikad zamijeniti nekog umjetnika koji radi portret. Međutim, fotografija je liberalizirala tržište portreta i te neke umjetnike ostavila bez posla. Uh, slično je i danas. Uh, ovo je nova vrsta fotografije. Čak je i fotografija ugrožena jer u principu ovo stvara i fotografski kvalitetan sadržaj. Primjerice, ovo je primjer nekog tamo Instagram posta jedne osobe koja gura svoj neki stil, produkt dizajn i preko njega sam zapravo saznao uopće za Mid Journey, jedan od ovih servisa i na koji način se može koristiti. I ljudi će vam danas, evo, možda se primijetili zadnjih dana, ali ispod posta se objavljuje kao AI generated content ili human generated content. Ljudi se sad hvale sa contentom na koga je čovjek napravio. I, ovaj, i recimo ova, o, ova, posebna stranica je dobila, u desetoro sručila je broj followera u mjesec dana, nakon što se prebacio na artificial intelligence generated content. To nas dovodi do pitanja pozicije umjetnika u novom svijetu u odnosu na AI jer to nas dovodi zapravo do kreatora i kuratora. Znači, društvene mreže su nas dovele do toga da kurator je neko ko obrađuje sadržaj, ko ga prezentira. Prije je normalno da je bio bitniji ovaj koji ga stvara, ali neko ko ga prezentira je od postanka društveni, vizualnih društvenih mreža, recimo Instagrama, postao bitniji. I u principu sa umjetnom inteligencijom ta pozicija je neupitna. Jer vi kao korisnik umjetne inteligencije, umjetne kreativnosti imate jednaku poziciju koju najtalentrednija osoba ne znam nije ja u prostori. E, uz jednu rečenicu vi možete stvoriti nekakav vizualni identitet s kojim sebe možete prezentirati, sebe svoj proizvod, svoju viziju, ne znam ni ja čega. I jednostavno stati ispred talenta. E, kao što je Aras večeras rekao, nije to tako jednostavno, potrebna je veliki efort, veliki, veliki trud. Nisu ove osobe neke koje su, koje su sad započele to prezentirati, to učinile preko noći, ali jesu u par mjeseci, jel? ali opet imaju neku dosljednost, imaju zašto i kako. Ovo je primjerice jedan od arhitekata, nekih mladih koji radi nešto u službi za Hadid arhitekta i on se isto prije mjesec, dva dana preze odlučio prezentirati u potpunosti svoje kreacije preko umjetne inteligencije, znači, svi njegovi zadnji postovi su AI generated, nisu rukom generated. Njegova dijela su stavljena u drugi plan i čovjek grabi lajkova. to nas čisto dovodi do razmišljanja gdje, je ja i upadao naše život. A, negdje za 15. godina, evo, ekonomist kaže da će pola, ne poslova, nego ajmo reći poslovnih procesa, biti zamijenom se, ajmo, to ne znači da će pola ljudi ostati bez posla, nego da pola stvari koje radimo će raditi mašina jel. A ovo večeras predavanje vam samo nekako pokušava predoći da je onaj kreativni aspekt će raditi mašinu. To je malo neobično, to je mene šokiralo. Ja vam moram priznati da ja ovo govorim s aspekta nekog skeptika u smislu da sam osoba koja voli stvarati, voli stvarat svojom rukom, voli dizajnirati, voli neka djela stoji iza mene, nekakvi, nekakvi, radovi, ono human generator radovi stoji iza mene i volio bi da živim u svijetu u kojem ne postoje neke nove tehnologije, ono u nekom retro svijetu, to bi mi više odgovaralo jer sam možda nekim talentom ispred nekog drugog, ali u principu korištenje ove tehnologije vrlo kratko vremena mi je dalo neki uvid da se stvari mijenjaju. I ako mislite da možda ovo samo utječe na, na određene kreativne djelatnosti poput, ne znam, ja ilustratora ili, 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 ili nekog digital content kreatora, to nije baš istina. E, ovdje se radi o servisima koji generiraju samo jednu sličicu, ja, kvadratnog ili nekog drugog oblika, ali ovo su servisi koji razume apsolutno sve. Ovo je servis koji će apsolutno utjecati na produkt dizajn, jak dizajn, industrial dizajn, pogledajte samo ovo svačanje 3D prostora, znači u ovoj recepturi. Znači većina ovih stvari koje već pokazujem, ja sam ih generirao i nisam si dao puno truda e, u nikakvoj postprodukciji, niti u puno pokušaja drugih varijanti, nego ono, druga varijanta, prva, izabrana je i dovedena je do kraja. Evo vam receptura, ne znam, nije Futuristic mega jak Design i dobio sam vrlo elaboriran dizajn jahte od Dalija, koja u principu on u potpunosti razumije 3D prostor. Samo je pitanje vremena, možda mjeseca, kad će se ovo moći eksportati u 3D-u, a ne u nekom jpeg -u ili PNG-u. E, također će ovo drastično utjecati na nekakvu scenografiju, bila ona filmska kazališna, ali taj dio kreativne umjetnosti. Drastično će utjecati na ilustratorstvo, nekakav karakter, kreiranje karaktera, Uh, izradu plakata, izradu bilo kakvog grafičkog sadržaja drastično će utjecati na, na stvaranje svjetova. Jer nekako su se ljudi ponadali u ovom dobu NFT-a i dobu metaversa da je to sad kao nova poslovna prilika za ljude. Ja? Je ako ćete koristiti ove napredne softvere. Ako nećete, bome, tu treba puno posla uložiti i nećete biti konkurentni. Uh, jer ko će nadmašiti ovo uh, u kažem opet, 60 sekunda. Normalno, vrlo je bitan i internet sadržaj, jel? Mačke će dobiti novu perspektivu. Ovo je kombinacija mačke i helikoptera, jer zašto ne? Uh, interior design ili, nažalost, arhitektura. je uh, Tu postoji još dosta nekakvih priča oko regulacije i AI-a. E Tržište nije u potpunosti defe... de... de definiralo to. Primjerice ovaj da li e, u principu ima vlasništvo, to bože na tom slikom, nekakav copyright iako mnogo vlada ne omogućava copyright nad AI generated dizajnom, ali kao da je vama kao korisniku generatoru potpuna komercijalna prava korištenja toga, iako on ih može kao pozvat e, u slučaju da vi to ne koristite na pravi način. E, e, sad, da li tu prepoznaje i Mid Journey prepoznaju jedan veliki problem. E, oni vam ne omogućuju sadržaj uvredljivog karaktera, pornografiju i tako dalje i tako dalje, ali isto tako ne omogućuju korištenje poznatih brendova, javnih lica i slično. Dok Stable Diffusion omogućuje recimo korištenje poznatih lica. A ono što svi omogućuju je da ne znam ni generirate sliku evo stavi mene i prijatelja kako pijemo vino u stilu salvadora dalia ili u stilu picasa ili u stilu nekog poznatog umjetnika to vam svi omogućuju i onda se nameće jedno moralno pitanje da li ti, odvjet, ti umjetnici koje se proziva i po kojim stilovima se radi i po stilovima po kojima je to umjetna inteligencija učila je li oni zaslužuju određeni profit ili određeni udio u cijeloj toj priči normalno da da tu ima puno nekakvih pravnih rupa i kada pogledate pravne dokumente koji vam ti servisi nude vidjet ćete da su oni generirani isto kod da ih je umjetna inteligencija generirala jer vrlo su maštoviti tako da budućnost toga svega je još malo upitna ali sama korisnost alata je ono začuđujuća Uh, neki moj osvrt na cijelu priču iz perspektive projektanta, arhitekta, iz perspektive dizajnera, iz perspektive nekog, ajmo reći, skeptika koji bi volio da su stvari drugčije, je da sam isto koristio ovaj servis za neke vlastite, ne znam, nije kreacije. I neke stvari, kada naručite od njega da vam napravi po tekstu, vas oduševe. Jer možda i nadiđu vaše očekivanja. Neke budu skoro u skladu s očekivanjima, neke budu neka suprotnost, kao i s onom pivom, pa vas oduševi na drugi način. Ovdje smo pokušali nekakav, ne znam, ni e, namještaj od kamena, e, nekakve svjetove ili arhitekturu u šumi. I koliko god se igram s tim, stvara neki svoj, svoj metavers, jel, svoj, svoje viđenje svijeta, vidim, ono, profilira me, profilira moj psihološki nekakav profil, jel? E, I u principu bira šta ti se sviđa i on malo više uči i uči. Isto tako moram ima na umu da se ovdje radi o jednoj, vrlo usmjereno i ograničeno umjetnoj inteligenciji, da tek počinjemo sa tim. Da nas čeka nekako usklađivanje svih tih servisa u budućnosti i generalna umjetna inteligencija u odnosu na ovu usmjerenu će biti za stvarno ono nešto zaprepaštujuće. Ali sutra dan će nekakav mid journey ili dali komunicirati sa umjetnom inteligencijom koja kreira knjige ili umjetnom inteligencijom koja stvarno kreira neki 3D content ili umjetnom inteligencijom koja kreira, ne znam, nija fizički svijet, projekte. U principu, generalna umjetna inteligencija je nešto što će stvarno ono, radikalno promijeniti stvari i to će negdje biti u skladu sa izumom kvantnih računala koje nas čeka, koji će se dogoditi. Ali budućnost će svakako biti zanimljiva. I u tom nekom svom traženju i svom eksperimentiranju, mogu vam samo još pričati o par psiholoških aspekata kako se to sve doživljava. Znači ja inače kad stvaram, kad projektiram, kada kada crtam, imam nekakav proces, taj proces dugo traje, taj proces te na kraju nagradi ako dođeš do cilja, imaš i strah praznog papira, imaš i proces crtanja, izmišljanja, proces nečeg stavljanja nečeg u svijet i i u principu tu nisu ne radi se o brzim dopaminskim nagradama radi se o, o nečem što je tvoja bit i to je onaj, onaj problem šta će u principu svi mi sebe donekle identificiramo s onim što jesmo profesionalno pogotovo recimo umjetnici on ima velikog problema s ovim a, a kada koristite umjetnu inteligenciju imate onaj efekt kao da koristite društvenu mrežu znači brza nagrada brzi dopaminski efekt brza, brzi proizvod svega toga skupa. Sve ovo što smo napravili je jako jeftino, skoro besplatno. Znači bilo ko od vas može na ovaj servis napraviti, ne znam, nija. Jedan servis nudi 50 kreacija, drugi 15, treći 100. Ili ćete za neku preplatu u razini Netflixa moći toga isproducirati koliko god hoćete. Ja? I u principu to mijenja odnos prema stvaranju. I sve to što se stvori na ovim servisima ima jako veliku kvalitetu. Znači sve ove slike su skoro prvi pokušaj. Sve ove slike su skoro, evo, ako je fotografa među vama reće da su dobre fotografske kompozicije, ako umjetnika među vama reče da je kvalitetna umjetnina, a to su neki prvi ili drugi pokušaj generacije. Znači nije, nije, nema uopće selekcije. A, I to je sve malo zaprepašćujuće, ali opet daje ne, vam neke, neke mogućnosti koji će se događati. Neko ko ide kontra ovoga u principu će se ono, boriti protiv vjetrenjača, a neko ko nađe način za koristiti ovo u svom dosadašnjem kreativnom procesu će na neki način naprijediti to. Nažalost, ovo je neka kontra evolucija, ako je, ne znam, nije izu mobitela kontra u umjesto da je išla napred, to nije dobro. Jel? U principu talent se stavlja na drugo mjesto, ljudski talent. Ali opet daje neku nadu u liberalizaciji umjetnosti. Znači, svako od vas ode večeras sad može biti umjetnik. Nema neku zapreku. Ako želi biti grafički umjetnik, ako želi imati najsmješnije mačke na internetu, ako želi napraviti nekakav čudo od produkt dizajna, može. I o tome se radi. Znači, karte su promiješane i na neki način nova pravila igre nastupaju. A, Evo, ovo su neke moje kreacije. Uvijek me vode na, na nekakav kontrast ljute prirode i ljute arhitekture u smislu viđenja nekog svijeta gdje ono znamo da je ljudi sve manje i to ljudi svojom voljom rade. Znamo da, da ljudi, ljudi šta manje žele raditi, šta više, ne znam, nije uživat u životu, a priroda sve ugroženije. Onda, na neki način, to valjda izlazi ili, ili možda ovaj servis vidi budućnost, jel? Ja. Vidi, vidi, da, da zapravo priroda treba pobijediti, da će se ljudi pouču neke, neke, neke drugčije arhitekture. prije samoga kraja, samo bih želio objasniti još zadnju sliku. Ovo je predzadnja, ovo nije zadnja. sam upisao kao neku sliku za pozdrav, za zahvalu i trebala je biti robot koji se ono klanja i zahvaljuje na prezentaciji. Ponizno zahvalno, sve smo to napisali. I onda nam je Mid Journey generirao ovo. Je. Evo, dole receptura. Ja ga nisam izazvao, ali evo, očito ima svoj karakter, zašto i kako, ne znam, ali bit će veselo. Hvala vam.